neće se uložiti zadaća koja je jasna, zadaća koju su dobili sve nadležne službe, inspektorata, porezne uprave, sve koje su tamo navedeni, otiče obaviti svoje nadzore. Stvar je vrlo jasna, zakon je euro predvidio konverziju na ono što je bilo u kunama X, postane ta ista X u eurima, gdje je negativ X na zemlje. Svaki taj lov u kunu gdje nikakvi inputi nisu narasli s prvog mjeseca siječnja je prevara potrošača, mi ćemo to ostati na kraju. Imamo puno arsenala u svojim rukama i zato još jednom preporučam svima da vrate cijenu. Neki input ipak jesu rasti. Rasla je osnovica za minimalnu plaću i rasla je osnovica temeljem koje pogotovo obrtnici obračunavaju doprinose za svoje zaposlenike, što se vjerojatno u konačnici onda reflektira i na cijenu proizvoda. Dobro, dakle, mi smo povećali minimalnu plaću u dijalogu i razgovoru i sa sindikatima i sa poslodavcima i nema nikoga koja je rekao da minimalna plaća ostane mala. To je sve što su oni mogli ukalkulirati u svoje troškove, to nema veze sa momentom da ne razvijem. Jeste li kasno reagirali sa time? Što ste radili u najmanju ruku u drugu polovicu prošle godine? Da niste znam, pripremili sam, teren da ne dođe dopustite. Ja sam, a vjerujem da ste vi ste iskusna novinarka, pažljivo slušala o čemu govorim. Spomenuo sam četiri načela kojima počiva naš pogled na hrvatsko društvo, na hrvatske građane i na hrvatsko gospodarstvo. Jedno je načelo odgovornosti. To je ono koje imamo mi koji smo dobili povjerenje građana da je volimo u određenom smjeru, zahvaljujući našem vodstvu, našoj političkoj volji, reformama koje smo ispunili, Hrvatsku smo doveli u društvo zemalja koje su u području šengenskog prostora. To se nije dogodilo po nekakvom ritmu koji je neko zvana smislio, nije se dogodilo slučajno, nije se dogodilo stihijski, a nije se dogodilo ni do nekih drugih aktera ili ranijih vlada. Ova dva procesa su u cijelosti vođena, strukturirana u vremenu kojem ja imam čast biti predsjednik vlade za 6,5 godina u sve kredite koje treba imati oni koji su nešto doprinijeli. Schengen i euro su procesi koje smo mi vodili. To je načelo odgovornosti. Onda postoji načelo povjerenja. Ako vodite transparentno proces za koji svatko u hrvatskom društvu koji se bavi bilo kojim gospodarskim i najmanjim aktivnostima zna da će se dogoditi. Onda ja kao predsjednik vlade pristupam hrvatskim gospodarstvenicima na način da se odgovaram i načelo da ja njima vjerujem. Ne na način da ja očekujem da među velikom većinom ozbiljnih, odgovornih gospodarstvenika postoji nekoliko mutitaša koji će iskoristiti konverziju na jedan način koji nije dostojan trenutka gdje smo društvo i država dobiti. I onda bace sjenu i na proces eura i na nekako moguće generaliziranje prema gospodarstvu. Ja to ne radim, da sam rekao nekoliko puta i ću ne generalizirati. Ovo ide samo one koji bezrazložno dižu cijenu. Element koji imamo na raspolaganju, država nije baš tako slabašna. Država je bila jaka kad je trebalo platiti radnicima plaće u privatnom sektoru i to ne jednom, nego njih 800 tisuća u vremenu COVID-a. Zadržati 130 tisuća poduzeća na nogama da svi ne popadaju u stečaj i da ih nema. Oni žive, rade, isplaćuju plaće svojim radnicima, njihovim obiteljima, radi države. I to vlade koju mi vodimo. Podsjetimo se to. Radi te iste države koja je u krizi dala hrvatskim građanima i gospodarstvu sa opravdanim razlogom 27 milijardi kuna ili 3,6 milijardi eura samo u zadnjih 12 mjeseci, u tri paketa mjera. Isto je toj vladi i državi koja je tim istim gospodarstvenicima smanjivala porez na dodanu vrijednost nekoliko puta za niz proizvoda i stopama 25 na 13, 13 na 5, neka čak na 0. Dakle, imate vladu i državu koja stane iza radnika, stane iza gospodarstva i pritom u najvećoj krizi koju imamo u zadnjih 10 godina, ostvari strateške cilje. Onda je valjda ok da mi očekujemo od tih gospodarstvenika da budu pošteni, minimum, i da budu fair prema svojim potrošačima. Vjerujte mi, brzo će reagirati i službe, ali će reagirati i sile tržišta. Reagirat će i sile tržišta. Ako se vidi da postoji nekakva praksa, koncertirana praksa, što bi rekli oni koji se bave pravom zaštite tržišnog natjecanja ili tih karteli, da budem sasvim precizan,
gdje se eventualno dogovaraju cijene na uštrb potrošača, biračka agencija za zaštitu tržišnog natjecanja. Nismo mi sada u situaciji da ćemo mi sad gledati kako neko proces koji je izrazito koristan za građane i gospodarstvo dugoročno počne vidjeti, sada nam tu nešto sitno lovi u mutnom na jedan način koji je neprimjeren. Reagirat će se. I inspekcija će raditi svoje, porezna uprava će raditi svoje, ministarstva će raditi svoje, pa ćemo onda vidjeti na kraju kako će to završiti. Dajte još samo oko obnove, mislite, molim vas, gospodin Pupovac je spomenuo obnovu. Što je sa ministrom graditeljstva? Svi imaju zadaću ubrzati svoj posao, to sam rekao. On ostaje na svojoj poziciji, jel? Možete li reći premijeru, da li ostaje ministar na svojoj poziciji? Načinu, što mislite iz današnje perspektive o jednoj od praksi koju je Slovenija uvela u godini uoči uvođenja eura, to je da su već, ako se ne varam, od veljače krenuli sa svojevrsnim crnim listama i pratili detaljno kroz godinu, jer nije dolazilo samo do povećanja preko noći. Sinoć smo čuli od vaše ministrice poljoprivrede da na globalnoj razini cijena pšenice pada već zadnjih nekoliko mjeseci, cijena pekarskih proizvoda u Hrvatskoj raste zadnjih nekoliko mjeseci. Da, imamo okolnost koja je delikatna, to je da je naš ulazak u euro područje koincidirao sa širim inflatornim pritiscima globalnoj razini na europskoj razini. Ja sam te podatke iznio jučer, za studeni mjesec je inflacija u prosječnoj razini na Europskoj uniji bila oko 11,1%. Hrvatska je bila 13,4%. Tu smo. Nije to ništa čudno ovo što događa kod nas, događalo se i drugo. Ono što smo uočili da je povrh tih generalnih okolnosti u kojima rastu, troškovi sirovina, nekih inputa, kako ih god nazvali, cijenama proizvoda, kasnije je jedno. Ovo što se događa baš od 1. siječnja nešto sasvim drugo. Ne može neka usluga narast 10, 15, 20 ili 80% s 31.12. na 1. siječnja. Ne postoji ta nikakva ekonomska računica koja je logična, opravdiva, normalna, korektna, fair. Dakle, u društvu, ako mi imamo svojevrsni društveni ugovor kao država i vlada sa građanima i gospodarstvenicima, pa neće jedni napraviti sve da zaštite koga god mogu, od umirovljenika, socijalnih slučajeva, ribara, privrednika, nezaposlenih, onih koji primaju dječji doplatak, gospodarstva, dječjih vrtića, škola, fakulteta, bolnica, domova za starije, općina, gradova, županija, nevladinih organizacija, to radi država sve ovo vrijeme, pa da onda neko od tih aktera koji uzeo sve benefite, regulirane cijene struje, regulirane cijene plina, 2 kune jeftinijih naftnih derivata, da bi se onda napravio preko pametan i onda išao profitirati kao da nema pojma ovome što se događalo. To tako ne ide. Ne može taj društveni ugovor između svih aktera u društvu funkcionirati tako da se jedni trude pomoć svima, a da drugi mazdo ako se može na brzinu pa da nas niko ne uvodi. Pa to se sve vidi. I na kraju će se to osvetiti. Neće ljudi ići više do iste restorane, do iste kafićne, do iste dućane, kad se obznani ko tu radi ono što ne treba. To je 100%. A dokad će trajati to, taj period posebno snažnog nadzora? Dokle god treba. 6 mjeseci, godinu, 5. Možete li govoriti da ministar Valadina ostaje na ovom?